Vi svjedočite da je opterećenje na zdravstveni sustav iz dana u dan sve veće. Imamo svakodnevno gotovo sastanke kako odgovoriti na tu ugrozu. Kao što i sami znate, Arena od početka bila određeni tercijalni centar koji bi upotrebljavali samo u ekstremnim uvjetima. Prilagodili smo Arenu mogućnosti smještaja lakših do srednjih bolesnika. U prvom valu smo tada nastojali spriječiti scenariju iz Italije. Svi se sjećate, da vas ja ne podsjećam sada što se tada dešavalo. Stoga je Arena u tom smislu planirana. Mi smo jučer na ekspertnoj skupini imali raspravu u opći stav, iako su neki kolege bili da, za to da se ona odmah upogoni, da ipak pričekamo početak sljedećeg tjedna, da vidimo dinamiku hospitalizacija, jer naime mi ne možemo sve preslikati iz drugog i trećeg vala na ovaj val. I ne možemo napraviti jednostavne matematičke pomake i prezentacije s obzirom na broj cijepljenih koji je u međuvremenu ipak porastao. Stoga očekujemo da će pritisak biti nešto manji, ali kao što govorim čitavo vrijeme, moramo biti spremni za sve. Pogledajte što se dešava u Čakovcu, u Varaždinu, što se dešava u Dubravi, koja dalje reducira svoj hladni pogon i elektivne zahvate, ostaće samo u ovom trenutku hitna, a i pitanje je to do kada, ukoliko nastavi se priljev bolesnika na hospitalno liječenje.